pitati ih, vi zato me to i pitate, koje me zabrinjavaju. Mislim da je to nekakav obračun u drugoj ili trećoj derivaciji preko naših leđa među nekim drugim članicama Europske unije. Tu se onda uključila Austrija, koja ima unutarnje političke nekakve meni nejasne, odnosno vidljive, ali nejasne razloge zašto to rade. Sve u svemu nije dobro. Nije dobro. U srijedu dolazi austrijski kancelar u Zagrebu posjet Plenkoviću. Plenković je rekao da je to već riješeno, međutim, izgleda da nije. Nadam se da će biti riješeno. Kad budem razgovarao sa austrijskim kancelarom, ja ću to pripomenuti, zagovarat ću to. Više od toga ne mogu. Hrvatska je tehnički bila pripremna za Schengen, to sa punom, ono, s punim znanjem, kažem, još kad sam ja predavao dužnost premijera Plenkoviću, jer smo jako brzo, u rekordnom roku, iskoristili taj Schengen facility u iznosu od preko 95%. Bili smo stvarno dobri u tome. Ne volim tu psihologiju domaće zadaće, kako smo dobri i sjajni, kako smo učitelj i ljubimac. Bili smo dobri. Tu smo već mi mogli tehnički postati država članica Schengena. Sve od tada do danas je politika u kojoj naša vlada pokušava, za sada nije uspjela, pokušava, dakle, privoliti to neki koji vole lupetati o vanjskoj politici, zovu lobiranjem. Ali evo, za sad se nije izlobiralo, nadam se da će se izlobirati. Naime, nema lobiranja. Nema lobiranja, kad si država. Ili da budem točniji, ima nekad i lobiranja. Ali prije svega je politika, stav, program. Dakle, ovo je moj interes, slušaj me. Ok, možda je moj interes malo pretvrd, možda je moj stav pretvrd, možda ono što tražim itekako utječe na pravo, na legitimno pravo nekog drugog ili trećeg kojeg ja ne vidim, o svemu tome možemo razgovarati. Ali ja nisam tamo da bih lobirao, plaćao ćevape i vuko za rukav, jer zna si što je lobiranje. To je jedna mutna, ali regulirana djelatnost. I uvijek će biti mutna. Jer lobisti drmaju američkim kongresom i kupuju svakog zastupnika. U Europi nije baš tako. Ima više te slobode zastupničke, pa su ljudi slobodniji u onome što pričaju, posebno u Europskom parlamentu, ali Hrvatska ne lobira, Hrvatska zastupa, Hrvatska se bori. Međutim, ne možeš ti pobjeći od te sitno konjušarske, ono sitno vlasničke psihologije da se uvijek piše da se nešto lobira. Mi nismo lobistička asocijacija, mi smo Republika Hrvatska. Članica smo Europske unije, članica smo NATO-a, ako nam je nešto važno, da ne kažem o glavu, barem o lakat, onda staneš i kažeš ne može dalje. Odbij od praga. Ne iz prve, nikad iz prve. Bosna i Hercegovina je najbolji primjer. I kad čujem da se nešto lobiralo kod visokog predstavnika, fakat se osjećam otužno kao Hrvat, nema lobiranja. Postoji molba, prijedlog, zahtjev i nakon toga my way or highway. Jer ću te dočekat negdje drugdje. Jer me maltretiraš. Kao što Bane maltretira vojnike.